Lijepo vam pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Vukovarskog mozaika. Ostanite s nama i pogledajte što donosimo. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava s 21 poduzetnikom iz Vukovara potpisao je ugovore o dodjeli bespovratnih potpora iz programa mjera poticanja razvoja poduzetništva na području grada za 2015. godinu. Također, pred blagdane s gospodarstvenicima upriličeno i prigodno druženje. Tijekom radnog dana svaki poduzetnik zasigurno potpiše brojne dokumente. Ovo potpisivanje više je od uobičajena obveza, išlo je njima u prilog. Teodora je već drugi puta dobila bespovratna sredstva. Kao mali poduzetnik koji upošljava jednu osobu s invaliditetom, kaže da su to sredstva zlata vrijedna. Izašli su mi u susret, toj mojoj osobi sa invaliditetom priznaju po plaći. I puno im hvala na razumijevanju. Poticaj, ovaj što nam dodjeljuje grad Vukovar je nama jedno veliko olakšanje u našem radu. Mi smo i kupili objekat ove godine u gospodarskoj zoni u Vukovaru. Gradimo novi autoservis i utrošit će se ovo sredstva za obnavljanje autoservisa. I tako će svaki od 21 nazočnog poduzetnika koji je potpisao ugovore za dodjelu bespovratnih sredstava zasigurno svaku kunu racionalno utrošiti jer im je itekako važna. Zaposliti nove ljude isto tako nije lako s obzirom na sve teškoće na gospodarskom planu. No neki poduzetnici, osim što će ići u proširenje djelatnosti, nadaju se da će i u tome uspjeti. 4 uposlena i iduće godine bi trebali još 3 da zaposlimo. Tako da idemo, tendencija je porasta posla i ide na bolje. Biće uposlenih, kako se posao bude širio, tako ćemo upošljavati nove ljude. Opstati na tržištu nikome nije lako jer novca jednostavno nema. Posebice kada je riječ o istoku Hrvatske ili možda bolje rečeno Slavoniji i Baranji. I to je breme koje pritišće svakoga poduzetnika, bio on mali, srednji ili veliki. Za razliku od drugog dijela od Hrvatske, Vukovar je malo, po mom osobnom mišljenju, u Vukovaru nema novaca. To je eto, jedina razlika od cijele Hrvatske. Cijele Hrvatske je koliko vidim malo teže, ali mislim da je Vukovar ipak za nijansu zbog nedostatka novaca malo teže. Ali uglavnom radi se. Evo, ovo je prva godina nakon zadnjih 6-7 da mi osjetimo neki napredak i da ima povećanja posla. I samim time smo uspjeli zaposliti dodatno radnike. Dobra komunikacija grada i poduzetnika iznimno je važna i sigurno je da ukoliko se pronađe zajednički jezik, bez obzira na onu dobro poznatu rečenicu da profit diktira tržište, život, ipak se može učiniti mnogo za boljitak zajednice, odnosno gospodarstva i život građana. Pa smatram da je jako bitna jer drugačije lokalna zajednica ne bi mogla doći do informacija koji su problemi u gospodarstvu i nas poduzetnika. S čime se nosimo i susrećemo. U gradu Vukovaru su spoznali da su poduzetnici stup razvoja grada, te su u njima pronašli partnere. Taj partnerski odnos pokazao se kao odlična formula. Mislim da evo i današnji njihov broj koji se odazvao ovdje govori sam za sebe. Brojke koje smo iznijeli u ovoj godini još i više, ona govore o tome da smo samo putem izravnih potpora preko 15 mjera isplatili više od 1.700.000 kuna, zaposlili 109 ljudi izravno koji dalje pratimo i potičemo putem isplata mjesečnih rata samim tvrtkama koje su ih zaposlile. Putem čitavog niza drugih mjera smo zapravo pokazali kako treba djelovati u lokalnoj zajednici. Možemo reći da smo jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj koji je izdvojio tolike iznose za poticajne mjere u gospodarstvu. Čak 3 milijuna kuna u proračunu je predviđeno, znači, za poticaje obrtnicima, 0,5 milijuna kuna za poticaje poljoprivrednicima i one su uistinu dale efekta. Zahvaljujući tim mjerama, kako je naglašeno, i novootvorenim tvrtkama koje su u posljednjih godinu i pol dana u Vukovaru krenule s poslom, do sada je otvoreno 350 radnih mjesta.
najveći dio u samoj proizvodnji. Ono što bi u cijeloj ovoj priči dalo još bolje rezultate i jednu veću dimenziju, prema riječima vukovarskog gradonačelnika, jest odnos države prema gospodarstvu. Nije zadovoljan. Naravno da je nešto tako slično trebalo prekopirati i na nacionalnu razinu. Nažalost, to do sada nije činjeno na ovakav način. Nadamo se da će doći vrijeme kada će to biti prepoznato i zapravo postaviti se prema tome svi segmenti društvenog djelovanja kao zapravo prema onoj lokomotivi koja nas jedina može izvući iz ove situacije, gospodarske krize, situacije u kojoj na mladi odlaze, što vjerujem da svakog onog tko voli svoj grad, općinu, selo, županiju, državu, najviše tišti. Osim što nema novca, ponekad se kaže da nema ni radne snage za određena radna mjesta. Je, istina je. I u stvari nekvalitetna radna snaga i imam osjećaj da ovi današnji mladi ni nemaju volje baš nešto pretjerano naučiti. To su nažalost posljedice dugogodišnje krize i posljedice ne ulaganja u gospodarstvo. Naravno da dolazi do rasipanja i odljeva radne snage na mjesto gdje ona može egzistirati, gdje je bolje. Na kraju otvorili smo svoje granice svijetu, proces globalizacije je prisutan svuda. Mi smo ušli u njega hrabro, koliko pametno, to bi se jako dalo raspravljati i naravno da sada taj proces globalnog tržišta čini svoje i da radna snaga odlazi tamo gdje joj je bolje, što je sasvim prirodno i normalno, ali kažem, bojim se da državna razina nije dala svoj maksimum kako bi se pripremila za tu utakmicu i da sada trpimo posljedice, ali sa vjerom u budućnost nadam se da ćemo naučiti svojih pogrešaka i da ćemo se za tu utakmicu bolje pripremiti. Mislim da je grad Vukovar pokazao način i smjer kojim treba ići. Upravo kako bi gospodarstvenicima zahvalili na izvrsnoj suradnji i svemu što su učinili za razvoj grada Vukovara, vukovarski čelnici upriličili su domjenak za gospodarstvenike. Želimo maksimalno učinkovitu komunikaciju prema gospodarskim subjektima s područja grada Vukovara. Želimo i na raspolaganju smo svaki dan u godini, bez obzira na vrijeme, znači od 0 do 24 svaki dan u godini. Ne pitamo kad telefon zvoni, je li subota, nedjelja ili praznik, kad su u pitanju građani i gospodarstvenici. I naprosto i u ovom jednom svečanom trenutku i svečanom povodu smo htjeli to staviti do znanja. Jer kako je naglašeno, samo tom sinergijom može se do rezultata. Ja mislim da ćete danas vrlo teško stvarno, ćete se morati potruditi naći gospodarstvenika u gradu Vukovaru koji će vam reći kritike na vlast, na račun obnašatelja dužnosti u gradu Vukovaru. Čućete nažalost puno kritika na račun situacije, uređenosti društva, sigurnosti pravne države, svih onih stvari koje se tiču razine Republike Hrvatske, ali za rad gradske uprave na polju gospodarstva ćete u ogromnoj većini slučajeva čuti pohvale. I mislim na kraju krajeva, s obzirom na ono što činimo, na opredjeljenost, odnosno orijentaciju maksimalno ka tom cilju, da je to zapravo jednostavno refleksija ili ono što na kraju krajeva i je činjenica i je istina današnjeg stanja u gradu Vukovaru. A da rezultata u Vukovaru ima na svim poljima, dokaz je i Vukovarac Mario Janucik, inače državni prvak kuhar koji se pobrinuo za jelovnik na domjenku s gospodarstvenicima i kojemu je u znak odličnih rezultata uručan prigodan dan. Janucik je sve tek kratko prokomentirao. Za 2015. godinu Vukovar se nalazi na trećem mjestu po odobrenim projektima za energetsku obnovu obiteljskih kuća. S tim podatkom vukovarski gradonačelnik pohvalio se pred novinarima istaknuvši kako je ukupno odobreno 315 projekata za koje je fond odobrio iznos od 17 milijuna i 400 tisuća kuna. Ukupna investicija za energetsku obnovu obiteljskih kuća iznosi 22 milijuna i 900 tisuća kuna. S obzirom na sve probleme s kojima se susreće grad heroja, biti među prvima u Hrvatskoj, bez obzira o kojem je segmentu riječ, za svaku je pohvalu. Iznimno mi je evo zadovoljstvo što mogu iznijeti službeni podatak Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji govori o tome da je grad Vukovar treći u Republici Hrvatskoj po
odobrenim projektima za energetsku obnovu obiteljskih kuća u 2015. godini. Po tim podacima ukupno je za grad Vukovar odobreno 315 projekata čija je ukupna vrijednost 22,9, odnosno nešto manje od 23 milijuna kuna, za koje je fond odobrio iznos od 17 milijuna 400 tisuća kuna. Ovako odlični rezultati svakako su rezultat brojnih aktivnosti i rada gradskih službi, ali i želje u gradu Vukovaru da se energetska učinkovitost podigne na najvišu razinu. Moram napomenuti da za ove iznimno povoljne rezultate, odnosno odlične rezultate koji su ostvareni, osim naravno same atraktivnosti mjere koju je raspisao Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, moram pripisati prije svega jednom vrlo aktivnom i poželjnom pristupu koju je demonstrirala gradska uprava grada Vukovara, odnosno njeni djelatnici, koji su, podsjetit ću vas sve, od samog početka inzistirali na ovom projektu i bili 100% uključeni. A koliko je na koji način, Penava je podsjetio predstavnike medija na neke od aktivnosti s kojima se krenulo u ovaj opsežan posao. Pa ću se samo osvrnuti na činjenicu da smo početkom godine, sjetit ćete se, imali smo tiskovnu po tom pitanju, prvo sročili letak koji smo podijelili svim kućanstvima u gradu Vukovaru, gdje smo ih pozvali da se odazovu ovoj mjeri, gdje smo ih upoznali sa pogodnostima koje ona nudi. I na kraju krajeva, gdje smo ih upoznali sa drugim korakom važnim koji smo napravili, da smo, prepoznavši situaciju da je velik broj naših starijih sugrađana, oformili stručni tim unutar grada Vukovara koji je non stop bio na raspolaganju svim građanima grada Vukovara u pomoći i apliciranju projekata prema fondu. Stoga ne trebaju čuditi ovako dobri rezultati. Oni su bili zapravo slijed svega što je učinjeno i još jedan pokazatelj da ako su temelji dobri, da je i kuća kvalitetna. S obzirom na sve postignuto, vukovarski gradonačelnik doista je imao puno pravo pohvaliti se pred predstavnicima medija. Stoga, kada uzmemo u obzir te činjenice i taj angažman koji je iskazan u tom smislu i atraktivnost same mjere koju je osmislio Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, mene ovi rezultati nisu iznenadili. Ono što je bitno reći da također smo imali iznimno dobre rezultate i bili smo u vrhu države i u prošloj godini po pitanju te iste mjere, kada je većina jedinica lokalne uprave zakazala. Moram reći da, i podsjetiti da je grad Vukovar pokrio 80% financiranja od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, osigurao uz pomoć Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara sufinanciranje s dodatnih 17,5%, gdje su zapravo građani grada Vukovara snosili trošak od samo 2,5% za obnovu svojih objekata. Tom prigodom obuhvaćene su 74 obiteljske kuće s područja grada Vukovara. Vrijednost tih radova iznosila je 3,5 milijuna kuna uz dodatnih više od milijun kuna Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara. Rekli smo da je projekat bio od iznimnog značenja iz više aspekata. Jedan je svakako povećanje vrijednosti same nekretnine, drugi stvaranje zdravije životne okoline ili okruženja. Treći je, što je glavni motiv bio fondu pri raspisivanju mjere zaštita okoliša. I nama ne manje važan četvrti razlog, poticanje gospodarstva u gradu Vukovaru. I ako hoćete peti, a možda i nije toliko nevažan razlog, naravno ljepši izgled samih objekata, ulica, samim tim i grada Vukovara.
Što se pak tiče uključivanja domaćih tvrtki u ovaj posao, kako je istaknuto, više od 70% ukupno izvedenih radova obavile su tvrtke i obrti s područja grada Vukovara. A da su te tvrtke uz pomoć tih sredstava bile u mogućnosti ne samo zadržati djelatnike, nego mnogi od njih i uposliti nove. Na projektu iz prošle godine smo tako svjedočili da su tvrtke iz Vukovara utrošile ili da je preko njihovih računa prošlo radova u vrijednosti 2 milijuna 414 tisuća kuna, dok su tvrtke i obrti iz Vukovarsko-srijemske županije ostale, preko njih je prošlo svega 160 tisuća 800 kuna, zaokružujem, ne govorim sad sve, a iz Osječko-baranjske 358 tisuća kuna. Osim pružanja mogućnosti tvrtkama i obrtima za zadržavanje i povećanje broja radnih mjesta, programom je u znatnoj mjeri smanjena potrošnja energije za zagrijavanje obiteljskih kuća. Nije potrebno posebno isticati što znači smanjenje izdataka za režije, osobito u vrijeme zime, kada su gotovo u pravilu ogromni računi za grijanje. S ovom pozitivnom pričom o Vukovaru se nastavlja dalje. Po pitanju ove mjere još jedino valja istaknuti da će grad Vukovar biti maksimalno na dispoziciji ko i prošlo i u ovoj godini također za natječaj koji će biti raspisani vrlo brzo za sljedeću godinu 2016. U Vukovaru su premašena očekivanja o izgradnji i obnovi komunalne infrastrukture za 2015. godinu. Više u nastavku. Na Trgu žrtava fašizma radovi su krenuli sredinom rujna potpisom 616 tisuća kuna teškog ugovora s tvrtkom Gradnja Osijek. Projektom je bila predviđena cesta s potpuno novom kolničkom konstrukcijom i svim ostalim potrebnim radnjama uz novi sustav zatvorene oborinske odvodnje te uz novu vertikalnu i horizontalnu signalizaciju. Saniran je i nogostup, parkiralište te javna rasvjeta. Radovi na samoj prometnici, nogostupima, parkirnim mjestima su gotovi, tako da na zadovoljstvo naravno stanovnika, pogotovo više stambene zgrade koja je iza nas, odnosno nama iza leđa. Zadovoljstvo na licima sugrađana kao i u ostalim dijelovima građana i to je ono što nas veseli, pogotovo što je sad sve začinjeno i sa ovim božićnim novogodišnjim blagdanima, tako da u svakom slučaju lijepo je vidjeti osmijeh na licima. Osim Trga žrtava fašizma, obišao je Penava i radove koji su u tijeku i posljednji, to sunčani dani 2015. godine, koriste se za rekonstrukciju nekoliko vukovarskih ulica. Zahvaljujući ovom lijepom vremenu, kao što vidite, iskorištavamo i posljednje te lijepe dane i naravno očekujemo da što duže potraju kako bi što više posla stigli napraviti. U ulici Rudolfa Perešina u tijeku su radovi na pojačanom održavanju nerazvrstane ceste za koje je zaduženo Slavonsko-brodsko poduzeće za ceste. Završetak 723 tisuće kuna vrijednog projekta očekuje se krajem siječnja. Nešto više od polovice tog iznosa grad je uložio u rekonstrukciju ceste kod Trga Matije Gupca, a čiji je rok završetka radova ovih dana. Posljednja od ulica gdje su radovi u tijeku je i Velole Ribara. Za rekonstrukciju ceste i realizaciju 20 parkirnih mjesta grad je osigurao nešto više od 1.500.000 kuna. Gdje su zapravo radovi u tijeku, ti trenutni radovi su vrijedni oko 3,5 milijuna kuna. To je jednostavno evo, kraj jedne lijepe godine u gospodarskom, ali i u ovom građevinskom, odnosno komunalnom dijelu, gdje smo ne samo uz tvrtke koje smo uspjeli dovesti u grad, pokrenuli jednu vrlo pozitivnu priču. Vrijednu 30 milijuna kuna koliko je ukupno investirano. Zima je stigla, a stanka u infrastrukturnim radovima trajat će samo onoliko koliko bude morala zbog vremenskih uvjeta, rekao je Penava. Godina je bila iznad očekivanja i što se projekata tiče i zapošljavanja. Na svim poljima na kojima smo si zacrtali, pogotovo kažem u smislu otvaranja radnih mjesta u proizvodnji gdje smo svjedočili mnogim dobrim iznenađenjima od Jasenke do Gumix Elastora i Aktiv obuće, a također evo i na području komunalne izgradnje, odnosno izgradnje infrastrukture od šetnice koja u tijeku otoka sportova brzo kreće i uređenje korita Vuke.
Sotin sa vodovodom, jedno iznenađenje i hvala Bogu da smo dobili također više milijunski projekt sanacije odlagališta Petrovačka Dola, rekao sam 30 milijuna u ceste. Vijenac Ruđera Boškovića mogu bi nabrajati, puno vremena bi nam trebalo, ali premašena su očekivanja i zato jesmo pomalo nestrpljivi i molimo se dragom Bogu da nas posluži vrijeme što dobro vrijeme što duže i da zima bude što blaža, jer bi doista volio da uopće ni nemamo stanku, da možemo raditi cijeli prvi i drugi mjesec, tek tad bi nekako, mislim, nadošli na svoje i ispunili ono što smo zacrtali. Drago nam je što ovu godinu završavamo, a sljedeću započnemo sa daljnjim infrastrukturnim radovima. I ovo samo potvrđuje da je grad Vukovar uistinu jedno od najvećih gradilišta u cijeloj Hrvatskoj. Sljedeće godine nastavljamo u istom obujmu. Planiramo isto oko 30 milijuna kuna uložiti tijekom 2016. u infrastrukturu. Posebice raduje što smo evo obilaskom ovih gradilišta osigurali 120 novih parkirnih mjesta, s obzirom da imamo kronični nedostatak kao i gotovo svi gradovi što se tiče parkirališta, a i tijekom sljedeće godine planiramo u samom centru grada, znači uz izgradnju nove tržnice, osigurati još nekih 100 novih parkirnih mjesta na zadovoljstvo svih građana. Jedan od većih planiranih projekata za sljedeću godinu je nova gradska tržnica, ali tu je i uređenje korita Vuke kao i otoka Športova. Sa projektom nove gradske tržnice, evo gradonačelnik je rekao, sa uređenjem korita rijeke Vuke kreće uređenje otoka Športova. Investicije u komunalnu infrastrukturu popeću se na preko 100 milijuna kuna, tako da evo svakako novih 20 ulica, puno na tom području biti za raditi, evo, vidit ćemo kako će nas vrijeme poslužiti. Ova je godina zaključena s 22 sanirane ulice, više od 35 saniranih nogostupa, 3 nova parka i 3 novo uređena gradska trga. Svečano je otvoreno klizalište u središtu Vukovara. Sredstva za rad klizališta osiguralo je čak 18 sponzora u ukupnom iznosu od 130 tisuća kuna. Najznačajniji sponzor je Prvo plinarsko društvo koje je doniralo sredstva za montažu i demontažu klizališta. Čas za otvore sezonu klizanja u Vukovaru imale su vukovarske mažoretkinje koje su prve stale na led. Super je, napali smo par krugova i nismo pali. Pa jako je dobro i sviđa mi se. Kako vam se općenito sviđa, evo ideja, nemoju baš svi gradovi klizališta da možete i ovdje provoditi vrijeme. Pa jako je dobro i lijepo imati u gradu svome. Pa isto je, također je lijepo imati, ne može se svaki grad to priuštiti, pa i ovo malo. Dobro, volite klizati? Jako. S ograda su ih radoznalo motrili najmlađi Vukovarci. Poneki od njih već su stali na led, dok je nekima to želja. Žana, ja vidim da se ti tu namjestila kod klizališta. Kako ti se sviđa? Lijepo. Jel bi voljela ići malo klizati? Da. Jesi kad bila na klizalištu? I kako ti se svidjelo? Lijepo. A jesi pala? Da. Da. Jesi se udarila? Ne. I ne bojiš se klizanja? Ne. Ti si već bio na klizalištu? Ne, nego sam se rola, a rolanje je isto kao klizanje. Tata me učio klizati i pao sam, pa me je podo učio, pa me pustio da je probam malo sam. I kako ti je išlo? Ma malo dobro. Vukovarski mališani pobrinuli su se uz pomoć svojih teta i za blagdanski ugođaj u programu koji su izveli uz vukovarske mažoretkinje. Klizalište je službeno otvorio vukovarski gradonačelnik Ivan Penava u zahvalu 18 sponzora koji su omogućili da i Vukovar dobije klizalište. Najveći sponzor je Prvo plinarsko društvo. Iako dan baš i nije zimski, ali to je razlog evo zašto ga tek sad koncem 12. mjeseca otvaram, upravo ta jedna topla zima. Volio bih reći netipična, ali nažalost tako nam je i posljednje 3-4 godine. Tako da evo, uspjeli smo napraviti led, privesti posao kraju i od današnjeg dana svi građani Vukovara su dobrodošli na klizalište i naravno svi naši gosti koji dolaze u Vukovar sa namjerom da uživaju u ovome lijepom zimskom sportu. Ono što moram reći, zahvaliti naravno svim sponzorima kojih je bilo 18, više nego ikad, koji su zahvaljujući čijim donacijama u iznosu od 130 tisuća kuna smo uspjeli i
napraviti, odnosno složiti klizalište. Klizalište na kojem je od ove godine i oprema za pomoć početnicima u obliku zanimljivih likova bit će dostupno baš svima jer je besplatno. I u smislu korištenja samog klizališta, ali i u smislu korištenja opreme bez bilo kakve naknade. Uz sve ovo što sam rekao, dali smo si truda i ne samo od prošle godine što imamo glazbu i rasvjetu novu na klizalištu, odnosno po prvi puta šarenu rasvjetu. Naručili smo i pomagala za učenje klizanja, što je posebno atraktivno djeci, su u obliku snjegovića i pingvina. Uz razne čunjeve i loptice, to će sad stvarno biti jedna još veselija varijanta nego što je bila i nadam se da će naši najmlađi sugrađani još više uživati nego što su to mogli u prošli godini. Nauživati se na ledu stići će sigurno svi jer bit će otvoreno minimalno do konca veljače, odnosno koliko vremenski uvjeti dopuste. Dok sva djeca ovih dana nestrpljivo čekaju blagdane, a dakako i darove, neki su čini se bili toliko dobri da su darovi stigli ranije. Zahvaljujući dvijema velikim hrvatskim tvrtkama, božićni paketići podijeljeni su i vukovarskim mališanima. Ni hladno vrijeme nije zaustavilo vukovarske mališane da uživaju pred blagdanskom ugođaju na ulicama grada. Veselje je izazvao djed Mraz i njegova pomoćnica, a mnogi su poželjeli fotografiju za uspomenu. Okreni se kod mene da te slikam. Iako je Bijeli Bradonja djeci jedan od najdražih likova, još više ih sigurno veseli ono što nosi u svojoj vreći božićne paketiće. A vreća je ovog puta bila premala, pa su vukovarske mališane paketići čekali na nekoliko mjesta. No trebalo je požuriti da ne bi nestali 3-4 trg. Paketića je bilo jako puno, pa je popularni djedica imenovao i svoje pomoćnike. Radost se što možemo podijeliti paketiće koje smo dobili zahvaljujući tvrtki Vupik i koncernu Agrokor, kao i svake godine što možemo podijeliti našim najmlađim sugrađanima. I zahvaljujem evo i na 3500 paketića za djecu i naravno svim roditeljima što su došli i doveli djecu. Kako i ne bi božićno doba za djecu je poseban užitak. Osim darova, djecu je iznenadila i zanimljiva predstava, a božićni ugođaj izmamio je na ulice građane svih uzrasta. Vidim da su tu i djedovi i bake i unuci i zajedno sa njima naravno i svi skupa uživamo u ugođaju. Koji je tek uvertira najljepše kršćanskog blagdana Božića, koji će i ovoga prosinca, nadamo se, građanima Vukovara donijeti obilje zajedništva, mira i lijepih trenutaka. U sklopu vukovarskih adventskih svečanosti uprizorene su i žive jaslice, čiji su program u cijelosti osmislili Vukovarci. Do sada su žive jaslice bile u perivoju dvorca Elc, a od ove godine smještene su u središtu grada. Fotografija za sjećanje. Nastalo ih je mnogo takvih. Žive jaslice u središtu grada. Božićna priča na otvorenom. Žena mi je pred porodom, a nemamo gdje prespavati. Možete li nas barem ovu večer primiti k sebi u kuću? Ja glumim zločestog bogataša koji nije htio primiti Mariju i Josipa da prespavaju kod njih u kući. Kada se rodio kralj, bogataš se priključio kralju. Poruka jasna. Pa poruka je da ne treba biti zao i odbijati ljude, nego da trebamo primiti svakoga jer nikad ne znamo što nam taj neko može donijeti, koliko je on važan zapravo. Ja glumim Marinog supruga, to jest ona je začela po Duhu Svetom, ali ja je čuvam zapravo u tom cijelom putu prema popisu stanovništva u Betlehem i na kraju stojim pored Isusa i čuvam ih zajedno sve. Uz Josipa, pastire i Mariju tu su i anđeli, bez kojih su žive jaslice nezamislive. A gdje su anđeli, tu je i posebna čar jer dobrota je na pretek, što anđeli i govore svima. Da sam jako dobra i da sam jako odlična i da sam jako dobra. Pastiri su imali sreću da je prvi anđeo Gabriel došao i da su prvi saznali za radosnu vijest i želje je svima prenijeti, svim ljudima dobre volje za mir i radost. A mir i radost ovdje u Vukovaru, sudjelujući u živim jaslicama, prenijeli su framaši iz Borovo naselje iz crkve Gospe Fatimske. 20 ih je. Kažu, trebalo im je oko mjesec dana da sve poslože i da s ovom prelijepom božićnom betlehemskom pričom krenu put svoga grada.
dojmovi iz dana u dan posebni. Pa sugrađani su zadovoljni, vidjeli smo i kasnije nakon što završimo ulaze se i slikaju i svima nam je jako dojmljivo jer je jako lijepo napravljeno, tako da i mi smo zadovoljni što dobro izgleda. Treba se stvarno uživiti ovo sve i treba to doživjeti na pravi način. Znači ovo meni nije nikakva obaveza, niti što ja jednostavno to želim raditi. Čast mi je ovo raditi zapravo. A čast je i vukovarskim institucijama bila sve ovo organizirati i pokrenuti. Kada je advent u pitanju, onda je nezaobilazna uloga Gradskog muzeja koji je vukovarske adventske svečanosti i osmislio. Ono što nas posebno veseli to je da cjelokupan program u izvođenju Vukovaraca i u pisanju teksta, osmišljavanju zapravo cjelovitog dramskog programa, također i tonsko slimanje, posuđivanje glasova, tako da je uz izvođenje Frame iz Borova ovo izuzetna nama draga jedinstvena vukovarska priča. U kojoj je sve stvarno, pa tako i životinje. Biti u Betlehemu i dočarati sve ono biblijsko bila je želja svakoga tko se našao u trenutku kada sve oživi u Betlehemu. Ponesu vas poruke i pjesma, Božićna. I svatko, bio framaš ili ne, postaje dio ovih prelijepih vukovarskih živih jaslica. Evo mi, pastirska družina, poručujemo svima, ali svima koji odlučuju i koji ne. Mi želimo samo mir, mir i to pravedni mir. Stigli smo do kraja još jednog vukovarskog mozaika. Ostaje nam još samo poželjeti vam sretan Božić. Hvala za pozornost i doviđenja.